Cijenjeni slušatelji i gledatelji ovog video priloga, danas razgovaramo sa predsjednicom Općinskog suda u Velikoj Kladuši, Jasminom Miljković. Predsjednice Miljković, dobar dan. Dobar dan, dobrodošle. Kako se pandemija odrazila na rad suda i kako je utjecala na rad suda i rješavanje predmeta s obzirom da se jedno vrijeme uopće nije radilo? Pa u prošloj godini upravo iz tih razloga, zbog toga što nije radilo, mi smo prvi put u zadnjih možda 10 godina imali, nismo stvarali kolektivnu normu, znači bila ispod 90%. Koji su trenutno najveći problemi u radu suda? Trenutno najveći problemi u radu su ostavinski predmeti, to da građani bolje znaju, to su predmeti kada neko od prednika umre i iza sebe ostavi imovinu. Pretežno su u pitanju nekretnina, nekretnina to su zemljišta, šuma, kuća i tako dalje. I takvi predmeti se od 2015. povjeravaju notarima na rješavanje i notari najčešće te predmete ne završavaju jer iz dva razloga. Ne mogu doći do građana, znači do nasljednika jer su raseljeni i ako i pronađu nekoga od nasljednika, ne mogu završiti predmet jer nema ko da im plati njihov rad. Koliko je takvih predmeta trenutno? Trenutno je to najveća brojka. Znači, ukupno sud ima nerješenih, da uporedimo, ukupno sud ima nerješenih 2790 predmeta, a od toga je 711 ostavinskih predmeta. Na koji način bi se mogao ublažiti, odnosno riješiti ovaj problem? Postoji li? Pa evo, mi smo već odlučili da od notara uzmemo te predmete, znači to su predmete 2015. iz 2016. i 2017. godine, koji notar do sada nisu riješili, u stvari jedan je notar u pitanju, notar Nerbisa Mržljak, jer je ona bila prvi notar i ona dužila sve te takve predmete. I te predmete smo vratili u sudu, rasporedili na sudce i sad ćemo i pokušati mi riješiti, znači da. Ono što bi mogao uraditi, što bi vi mogli sa radija uraditi, i uopće građane prenijeti ljudima koji čekaju rješavanje ostavinskih predmeta da pokušaju sudu dostaviti podatke ko su nasljednici i gdje se nalaze, gdje su njihove adrese, da bi sud mogao pozvati da se riješe ti predmeti. Građani treba imati interes da se riješe ostavinski predmeti jer je u tog postupak registracije nekretnina koji provodi Federalna geodetska uprava i sada kada okončaju taj ostavinski predmet i zna se ko su nasljednici, na osnovu te odluke oni mogu pisati svoje pravo vlasništvo u zemljišnim knjigama. To je zaista interes građana, znači ostavine da se riješe. Koliko obično traje takav postupak ukoliko je sve dostavljeno na vrijeme i poznati su nasljednici i odazvali su se? Ukoliko nema spora između nasljednika, znači da neko ne osporava nekome pravo na nasljedstvo, znači nije ništa sporno između njih, to traje otprilike 15 minuta rada suda na ročištu da daju nasljedničku izjavu i neki eto do pola sata da sud izradi odluku. Znači, to je vrlo jednostavno riješiti i svi ti predmeti koji su povjereni notarima od 15. godine pa ovom, koji su bili nesporni, to su notari riješili. I to smo mogli ime riješiti. Problem sad ovi predmeti gdje ne možete naći nasljednike ili gdje je spor između nasljednika. Međutim, i taj se predmet riješi. Ako se nasljednici spore oko toga ako ima pravo na nasljedstvo, to sud rješava. Ako se spore oko toga da li neka imovina ulazi u nasljedstvo, recimo da supruga traži nadživjelog bračnog partnera, traži izdvajanje imovine, onda sud i taj predmet riješi, prekine ostavinski postupak, suprug uputi na parnicu i ona je dužna da u roku 30 dana pokrene parnicu i dokazuje da ta kuća ili neka imovina nije ostavinska masa, već da je to njena bračna tekovina, jedan dio njena bračna tekovina ili slično. Znači, sve se može riješiti samo ako možemo doći do ljudi, do nasljednika ili njihovih adresa, ne moraju doći. Nasljednici ne moraju doći na poziv suda, ali je sud dužan da nasljednike pozove, znači da im dostavi poziv na njihovu adresu. Naročito je taj problem izražen gdje nasljednici imaju adrese trenutnog življenja van granica Bosne i Hercegovine. U ostavinskim predmetima, ali i u drugim parničnim predmetima i slično, gdje su tuženi, a u ostavinskim nisu tuženi, već su stranka učesnik u postupku, gdje žive van teritorija Bosne i Hercegovine,
primjerice u Sjedinjenim Američkim Državama veliki broj naših građana, jedan dio ima u Kanadi, jedan dio ima čak i u Australiji, to je dostava tog prvog poziva ili tužbe, ako je u pitanju parnica, putem međunarodne pravne pomoći, i ta dostava traje ponegdje, najčešće duže od godinu dana. Znači, problem je zaista tih starih predmeta koji stoje, malo ih ima, problem je ta dostava ljudima koji su van granica Bosne i Hercegovine. Koliko je star najstariji predmet, znate li podatak? Sada ste me baš uhvatili, nisam sigurna koliko je star najstariji predmet, ali mogu vam to dati podatak kasnije. Osim problema vezanih za veći broj predmeta, vezanih za ostavinske rasprave, koji su ostali problemi u radu općinskog suda u Velikoj Kladuši? Evo, to vas pitam iz razloga što su drugi sudovi u Bosni i Hercegovini, općinski sudovi, zatrpani predmetima, komunalnim predmetima. Kakva je situacija po tom pitanju kod nas? Pa ja ne bih rekla da ovaj sud ima uopće kakve probleme i da je zatrpan, zato što smo mi postali ažuran sud. Znači, kod nas, ako se koji predmet ne može riješiti, to je razlog, ta dostava koja se čeka putem međunarodne pravne pomoći, jer vi ne možete voditi spor i riješiti neku tužbu ako ona druga stranka nije upoznata da je tužena. I to je samo, znači, trenutni problem koji je objektivne prirode, ne zavisi od nas. I imamo jedan dio krivičnih predmeta, to je kad osoba bude osuđena ili u pitanju postupa koji treba provesti i ona bude nedostupna. Onda se raspišu potjernice, ako imamo saznanja da boravi recimo u nekoj od susjednih država, navede se to i nakon pronalaska takve predmete završavamo. U suštini, znači, na našem godinama mi već bilježimo taj trend da smo u vrhu među najboljim sudovima u Bosni i Hercegovini po broju rješenih predmeta, tako da nismo više neažuran sud. Čak se pojavi problem da, recimo, stranka traži izuzeće sudije, jer smatra da se previše brzo radi po predmetu. Imate li dovoljno uposlenika, odnosno sudija? Što se tiče sudija, ovaj sud je popunjen dovoljnim brojem redovnih sudija, jer nam je falio jedan redovni sudija i imenovan je od 1. maja počeo raditi. Znači, imamo 7 sudaca i uključujući mene kao predsjednicu suda koja isto radi na predmetima, i imamo jednu stručnu saradnicu. Onih dodatnih sudija nam ne treba, to smo već rekli BSTV i BSTV nije ne raspisao konkurs za dodatne. Evo, vi ste rekli da općinski sud nikad nije bio ažurniji, znači nikad nije bilo manje nerješenih predmeta. Da, nikad. Evo, recimo, mi smo trenutno, znači, majski izvještaj, danas radimo junski izvještaj, mi sa majom imamo nerješenih 2790, kao što sam rekao, predmeta. Kad gledate bitne predmete, krivične, znači gdje je u pitanju suđenje, to je oko 120 predmeta, parnica ima negdje 200 predmeta, sporova male vrijednosti, to isto parnica, negdje oko što komunalne, što već drugih, negdje oko 100 predmeta, prekršaj je negdje oko 300, znači u suštini trenutno raspoređeni predmeti na nositelji pravosudne funkcije u ovom sudu predstavljaju nekih 5 do 6 mjeseci rada ovog suda i mogli bi svi predmet biti završeni. Osim, ovo što sam rekla, objektivni razlozi kad ne možemo doći do stranaka. Pozitivno je, nemamo komunalnih predmeta. Imamo mi komunalne predmete, međutim, mi smo od 2016. poduzmili konstantnu aktivnost da se riješe komunalni predmeti i mi smo svake godine rješavali te predmete. Ove godine smo dobili nešto predmeta u vezi neplaćenog smeća, znači u pitanju komunalno preduzeće, ali i radimo, ono su raspoređeni na suce i automatski se rade, znači tako da se rješavaju. Oni malo sporije traju jer obično se traži popis na pokretnim stvarima i ako bude prvi popis bezuspješan, onda tražitelj izvršenja, u ovom slučaju komunalno preduzeće, može nakon 3 mjeseca od dana kada je obavješteno bezuspješnom popisu predložiti drugi popis. I znači takvi predmeti otprilike traju, kad se odmah uzmu u rad, traju nekih 4 do 5 mjeseci. Predsjednice Miljković, evo pri kraju smo razgovora, postoji li nešto što je jako važno za rad općinskog suda u Velikoj Kladuši, a zaboravili smo pitati ili spomenuti tokom razgovora?
Pa ne mislim, osim ovih ostavinskih predmeta, ne mislim da je nešto drugo problem u sudu, znači. I normalno tražim razumijevanje od građana kada imaju sporove gdje su oni podnijeli tužbe protiv lica koja ne bore u Bosni i Hercegovini, da je to zaista nije naša krivica što nismo riješili te predmete, ne možemo ih riješiti dok god ne dobijemo povratnu informaciju da je ta tužba uručena suprotnoj strani. A na to se može čekati i više od godine dana? Pa negdje, za Kanadu smo imali slučaj gdje smo čekali 3 godine, još uvijek nismo dobili nikakvu obavijest, ali riješen predmet prekidom zbog smrti tužitelja. Za Ameriku imamo više od godinu dana traju predmeti, traje dostava ta, i to hitni su predmeti u pitanju izdržavanja djece i povjeravanja, znači sporo, jako sporo traje dostava putem međunarodne pravne pomoći. Vama hvala na razgovor. Hvala vama što ste nas posjetili. Cijenjeni slušatelji i gledatelji ovog video priloga, bio je ovo razgovor sa Jasminom Miljković, predsjednicom Općinskog suda u Velikoj Kladuši.